Ja bi se volio vratiti u Zadar. Pa... Kroz cijelu karijeru sam rekao da ću se vratiti u Zadar i da ću završiti karijeru u Zadru i da je to sigurno put prema kojem ću ići, da je to ono pod fiksno. Ali, iskreno moram reći, mislim da se to neće dogoditi. Bilo nekih naznaka prije 2 godine, prošle godine, gdje sam ja jednostavno imao dobru volju za razgovor. Međutim, sav taj neki njihova neodlučnost, njihova u tom trenu je puno struja se miješalo, nije bilo znači jedne osobe s kojom si ti mogao pričati, koja nije, bilo je kontakt, ali to je sve neprofesionalno. Mislim da na kraju je tu Krka puno profesionalnije odigrala svoju ulogu i mislim da je to završena priča. Žao mi je, ali ne želim da sad tu dajem neke lažne nade i nadanja da vratit ću se pa završim pa da to ostaje zašto se nisi vratio. Treba biti pošten, tako da imam Da. još godinu dana u Krki ugovor nakon ove. Pa Moj onda. klub će uvijek biti Zadar, tako da meni je Zadar jako puno dao. Ja sam klubu jako puno dao, ali Sad su evo i prvi u Premier prvi, ligi. tako da navijam za njih kad ne igraju protiv nas, ali pratim ih i pratio sam ih. Ali dok se malo ne konsolidiraju, dok se malo ne postave na čvrste noge i dok se ne bude znalo tko što vodi, tko što radi, mislim da klub prije svega treba napredovati i da ima mjesta napretku jer imaju dvoranu kako nema nitko. Tako I ta da atmosfera kakva je dolje, toga nema. to nema. Mislim da prije svega Višnjik kao dvorana je dvorana koju treba apostrofirati, koju treba naglasiti u svim mogućim medijima. Takve dvorane ne postoji u ovom dijelu Europe. Sa 4 pomoćne dvorane, s tim da je jedna osposobljena za igranje ženske košarke i A2 lige, sa teretanom, sa 10.000 mjesta sjedećih, klimatizirana, zatvorena, pod video nadzorom. Isto sve stvari koje mi govorimo za Zadar grad od 70.000 ljudi. Takva dvorana, takva tradicija, sve zastave gore koje vise, mislim da klub zaslužuje ipak više. Definitivno. Ali šta kažeš, evo, općenito na njihovu sezonu, spomenula sam, prvi su sada, uspoređujući s Cibonom koja ima nekakve svoje težnje igrati u Euroligi, ali nije ni Ciboni baš bajno, ali evo, Zadar, nekako, ajmo reći, čini mi se da manje kuka, da u tišini odrađuju, ali evo, na kraju su na prvom mjestu, sad ne znam, bit će svega još do kraja sezone. Pa dobro, mislim da je rano govoriti, kao što sam rekao prije, i za Olimpiju. Na kraju sezone ćemo podvući crtu i znati tko je kako odradio sezonu, kako je tko igrao i tko je što napravio. Ali okej, Zadar dobro gura, bore se među sobom i sami sa sobom, ali mislim da će na kraju dobro završiti po njih i da trener Anzulović isto tako bori, radi svoj posao. Momci su isto tako pošteni, odrađuju svoje, ali to nije ni blizu one zaluđenosti i onoga kad sam ja otišao iz Zadra. Ja sam iz Jazina prešao, hrama košarke prešao u Višnjik 2008. 8. 9. Nama je bila dvorana puna kroz gotovo cijelu sezonu. Nama je prosjek bio 7.000 ljudi. Nama su bile utakmice gdje je bila rasprodana dvorana 9.500 ljudi, tako da igrali smo sad s Krkom u Zadru. Ne znam, je bilo 500 ljudi. Tako da, to mi je malo žalosno gledati. Mislim da se tu treba raditi i da treba vratiti ljude u dvoranu. Jer Zadrani vole košarku. Jer koliko god oni ne idu, mislim da nećeš proći kutak grada gdje neko neće prokomentirati neku situaciju ili gdje netko nije gledao utakmicu ili gdje netko ne zna kako je prošla utakmica. Pretpostavljam da ne slaviš koševe protiv Zadra. Pa, tu se pripremi jako prije utakmice, da se obuzdam, da sam maksimalno miran i da nije mjesto ni vrijeme gdje se koševi slavi, gdje se treba ponašati onako kako je prikladno.